Svjetlo daje značaj delovima scene. U percepciji poseban svjetlosni akcenat na neki predmet ili osobu u sceni izdvaja ga i daje mu značaj bez obzira na njegovu veličinu, boju ili poziciju u trodimenzionalnom prostoru, to jest kadru. Tonalitet slike. To je ukupna osvjetljenost slike. Postoje tri glavna tonaliteta. Srednji tonalitet, to jest lestica ili medium key, kod njega u slici ili kadru tamni ili svjetli tonovi podjednako su zastupljeni, senke su duboke, a osvjetljeni delovi kristalno čisti. Unutar raspona između crnog i belog nalazi se mnoštvo polutonova, također podjednako zastupljenih. U filmovima ovo je najčešće korištena lestica. Niski tonalitet ili low key koristi se znatno više no high key, naročito zbog svoje prirodnosti. Njim se prikazuju mračne i noćne scene. U low key ima malo osvjetljenih zona, ali one su prilično kontrastne. Visoki tonalitet ili high key. Kod srednjeg tonaliteta površine belih i jako svjetlih tonova znatno dominiraju na tamnim delovima slike. Ovakva slika djeluje svjetlo, crtež na takvoj slici je nežan i sasvim nenaglašen. U snimateljskoj praksi high key se relativno malo koristi, najčešće da bi se pokazala neka posebna nadrealistička stanja ili snoviđenje. Ponekad je dobar za prikazivanje velikih klimatskih ekstrema, izrazite hladnoće sa snijegom ili nepodnošljive vrućine. Svjetla u sceni. Jedno svjetlo se postavlja kao glavno ili motivacijono svjetlo, ostala su pomoćna ili dopunska.